Prototijela obično pripadaju tu gdje su pronađene, međutim, je to zapravo znak za uzbunu? Prototijela će se stvoriti u doticaju sa određenim uzročnikom. Znači, vi izlaganjem osobe određenom uzročniku stvarat će se u našem organizmu prototijela. Dajte neki primjer nečega. Neke bilo koja infekcija će znači dovesti... Evo, gripa je aktualna, pa možemo sa gripom. Možda gripa baš nije najbolji primjer, ali imamo i drugih primjera. Recimo, možemo reći primjer hepatitisa. Dobro. Ako govorimo o hepatitisu B, znači B hepatitis... markere za B hepatitis, znači odredit ćemo prisutnost antigena, odnosno prototijela na samu virusnu česticu. Dobro. Što se dalje radi?